Dobar vam dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju o obitelji. Hvala vam svima koji ćete i danas ostati uz našu temu. Najavila sam u prošli puta u emisiji da ćemo govoriti o zapošljavanju osoba s invaliditetom. Evo nas, poštovani gledatelji, o zakonu o zapošljavanju osoba s invaliditetom. Danas će govoriti moje gošće. Gospođa Tatjana Dalić, pomoćnica ministra Ministarstva rada i mirovinskog sustava Republike Hrvatske. Hvala vam lijepa. Subota je, svejedno ste nam došli. Majsec Sobota iz Zuriha, poštovanje vama. Jasenka Sučec iz Fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom. Hvala lijepo. Moram reći da do sada kad god smo imali i stručni skup u Zadru, inače kad smo govorili za zapošljavanje, uvijek smo, poštovani gledatelji, govorili o primjeru dobre prakse zahvaljujući dobroj suradnji URIH-a i Fonda. Hvala vam lijepa, na srce zahvaljujem. Gospođa Višnja Tome i gospođa Anita Jelić-Kiš, direktorica je tvrtke Hedona, odnosno socijalnog poduzeća iz Križevaca. Poštovanje i vama. Rekli ste da ćete vi osobno malo pojasniti socijalnog poduzeća. Zašto? Pa evo, u današnje vrijeme pojam socijalnog poduzetništva zbilja treba malo bolje pojasniti jer je to po meni, a i vjerujem da će se mnogo slušatelja složiti sa mnom, nekakav put čak izlaska iz krize. Zato što je socijalno poduzetništvo okrenuto društvenoj koristi i društvenoj dobiti, da tako kažem, za razliku od privatnog poduzetništva koje je nekako više okrenuto osobnoj koristi. I zato socijalno poduzetništvo, znači mi smo se u misiji i viziji poduzeća Hedona opredijelili za ostvarenje dobiti, ali dobiti koja će se reinvestirati u razvoj, u zapošljavanje novih osoba, u kvalitetniji život tih osoba koje rade, u bolje plaće, bolje uvjete rada. Evo, zato socijalno poduzetništvo. Dobro, mi smo sve tu, poštovani gledatelji, hedonistice i mogli bi tamo raditi jer se rade tamo prekrasne čokolade. Evo, donijeli ste nam promotivno da vidimo o čemu je riječ. Dakle, možete reći koliko imate zaposlenih? Evo i ovo, evo da vidimo. Tvrtka Hedona znači zapošljava trenutno 6 osoba, od toga su 4 osobe s invaliditetom i još 2 osobe, znači naša Sunčica Starines, diplomirani inženjer prehrambene tehnologije i ja. Tvrtka proizvodi, evo, prekrasne proizvode koji će vjerojatno svi sa guštom probati, čokoladu i čokoladne praline. Nije ni to bilo slučajno, bez obzira što je to prekrasan jedan posao i užitak ga je raditi. Najviše nezaposlenih osoba sa invaliditetom s područja Križevaca je upravo sa strukom pomoćni kuhar i slastičar. I onda smo htjeli evo zbilja tim osobama pružiti priliku da rade u jednom takvom socijalnom poduzeću koje je osnovala Udruga invalida Križevci. I onda smo evo malo razmišljali i došli na ideju da u stvari treba proizvoditi čokoladu. Jer čokoladu svi vole. Imat ćemo, nadam se, veliki broj kupaca. I zato smo se odlučili za takve proizvode, a inače tvrtka Hedona je dobila ime po Božici Hedoni, koja je Božica užitka, jer mi želimo da se naši proizvodi kako s užitkom jedu, tako da i naši zaposlenici koji su zaposleni u poduzeću Hedona s užitkom rade. Jer se zbilja, evo, pazi da svi uvjeti budu zadovoljeni, da oni zbilja sa zadovoljstvom dolaze na posao, što, evo, moram priznati da ja imam takve povratne informacije, što je meni osobno jako drago. Hvala vam lijepa. Evo, najbolji uvod, poštovani gledatelji, za cijelu ovu priču o zapošljavanju. Novo osnovanim poslodavcima 2 godine je mogućnost. I tako, a u toj prvoj godini kada krene, poslodavac dok ne primjeni kvotni sustav će i dalje plaćati doprinose. Znači, isto da ne ostane prazna rupa u našem proračunu. I ono što je jako važno i zakon smo stavili, mi smo uveli i nagrade poslodavcima. Svaki poslodavac koji ne mora zaposliti, a zaposli, znači ima manje od 20 da zaposli ili zaposli više nego što mu je propisano, dobit će iz istog fonda novčanu nagradu koja će biti propisana pravilnikom i odlukom ministra. Evo, to je što se tiče zakona, a što se tiče mjera, ja još samo jednom i osobama s invaliditetom, a i poslodavcima poručujem. Osobama kažem, kada ste nezaposleni, prvu rečenicu koju ćete napisati u ponudi za posao recite, za moje zapošljavanje možete dobiti 75% bruto plaće. To je prva rečenica koja je poslodavcima također informacija. To je jedna od osnovnih mjera, to je potpora. Za samo zapošljavanje 75% osoba može dobiti. A ono što je meni posebno drago što je gospođa Anita tu, ona nam je jako dobar primjer socijalnog poduzetništva gdje ćemo na tom primjeru mijenjati i mjere aktivne politike, gdje ćemo ostaviti puno lakše uvjete da socijalni poduzetnik koji krene u osnivanje tvrtke već u samom startu ima određene potpore i te mjere bi trebali krenuti
početkom Evo da iduće može, godine. pa ćemo onda čuti što su nam stranci rekli na skupu ovom. Izvolite. Evo, ja bi se svakako nadovezala na gospođu Dalićevo jer je situacija friška od jučer, da tako kažem. Naime, svi naši zaposlenici su polaznici škole, srednje škole Ivan Seljanec iz Križevaca, koja upravo ima to zanimanje pomoćni kuhar i slastičar. I evo, profesor Sabolek, ravnatelj škole, nam je čak i ustupio praktikum svoje škole za naš radni prostor, što je prekrasna jedna suradnja. A upravo jučer je potpisan sporazum između tvrtke Hedona i škole, gdje će svi učenici te škole, mislim učenici, svi, ja bih željela zaista svi da to bude stvarno jedna tvornica čokolade, gdje bi svi oni mogli doći tu na praksu, gdje bi mogli steći dodatne vještine, jer pomoćni kuhar i slastičar trenutno u svom programu baš nema razvijen ovaj smjer čokolade i praline. I eto tako jedan vid suradnje, tako da ti učenici već znaju da u stvari kad se opredijele za takvo zanimanje, da ih u stvari evo čeka neki posao, a mi s druge strane evo naravno imamo namjeru se širiti i razvijati i dobiti novi prostor, što nam je gospodin Branko Hrg, gradonačelnik Križevaca, obećao, gdje će stvarno onda biti prilike i za zapošljavanje više osoba i to je upravo, mislim, jedan način, jel, da osobe koje se već educiraju za takva zanimanja, da onda ciljano se onda i otvaraju takva poduzeća u kome te osobe imaju priliku da rade, a i roditelji onda kad to vide lakše puste to svoje dijete na tržište rada, a ne drže ga onako doma i kaže neka ga tu kod mene da ga imam Vidim ja da će Križevci krenuti u slastičarstvo i biti sve veći. Ja mislim da je taj primjer Križevaca prekrasan. Socijalno poduzetništvo, znači ako udruga ili ustanova osnuje trgovačko društvo u kojem će zapošljavati upravo ove teže zapošljive i tržišno, znači socijalno poduzetništvo ne znači no profit, da nema profita. Oni itekako trebaju imati profit i dobre plaće. Samo višak profiti i dobiti stavljaju nazad osnivaču, udruzi ili ustanovi da se bavi pitanjima zbog koje da se razvijamo. A to je sjajno da se na lokalnoj zajednici prepoznalo što se može. Dakle, to je bitno. Taj senzibilitet. Sad bi se vi njima zahvaljivali, ali nemamo vremena, poslije ćemo. Izvolite, gospođo. Evo, hvala vam lijepo, ali ja bih zbilja htjela reći da stvarno, evo, pozivam poduzetnike da se u stvari sadašnje poduzetnika i buduće da se okrenu socijalnom poduzetništvu, jer je to po meni ključ čak izlaska iz krize, ma kako to sad zvučalo onako euforično, ali zaista je tako. Znači da se profit reinvestira u razvoj, u proširenje prostora, u zapošljavanje novih osoba, u kupovinu nove opreme, u poboljšanju kvalitete života tih osoba koje su unutra zaposlene. Jer jednostavno, evo, to je put izlaska iz krize. Dobit treba vratiti natrag u firmu da bi se razvijali i da bi izašli iz krize. Ako se dobit, da tako kažem, izvlači iz firme, onda ona ode u nekakvom drugom smjeru i ne možemo imati koristi od nje. Evo, čokolade i praline koje mi radimo su zbilja rađene s užitkom i s guštom i zaista, evo, ja vjerujem da će one naći svoje kupce na tržištu, pogotovo jer su ih radile osobe s invaliditetom i evo, iskreno se nadam da će ovaj primjer socijalnog poduzetništva koji je počeo u Križevcima zbilja naići na jedan pozitivan odjek i da ću u sljedećem periodu imati jako puno povratnih informacija, da su se ljudi potaknuli na tako nešto. Ako ne prije sljedeće godine opet ćemo imati sigurno stručni skup o zapošljavanju, pa ćemo malo o zakonu, pa ćemo vidjeti kako je sve to implementirano. Hvala vam.